Zoran Šardi zadužen je za upravljanje projektima financiranim iz domaćih i inozemnih izvora. Voditelj je projekata Međimurske prirode i provodi s papira projekte u djelo, odnosno u život. Opseg obveza je širok, no pokušaj ga sažeti. Prije svega volio bih pojasniti zbog čega je uopće voditelj projekata, projektni menadžer ili kako god zvali nekoga ko se bavi upravljanjem projektima, potreban javnoj ustanovi koja se bavi zaštitom prirode. Naime, institucionalizirana zaštita prirode u Republici Hrvatskoj, pogotovo na županijskoj razini, je relativno mlada i možemo reći da je još uvijek u nekoj fazi razvoja kapaciteta kako ljudskih, tako i infrastrukturnih, i upravo su fondovi i financijska sredstva koja su na raspolaganju iz tih fondova instrument kojima ustanove pribjegavaju kako bi te svoje kapacitete razvile. Što se tiče nekih zadataka voditelja projekata, one su prilično široke. Međutim, ukratko, počinju sa definiranjem, ajmo reći zajedno s ostalim kolegama iz ustanove, nekih dugoročnih ciljeva za rast i razvoj ustanove, pronalaženja fondova na kojima je javna ustanova prihvatljiv partner kako bi te aktivnosti mogli provesti, pisanja projektne prijave, formiranja partnerstva, sudjelovanja u evaluaciji tih projektnih prijava i na kraju provođenje samog projekta. Projekt Med dvemi vodami u svakom pogledu najveći je zaloga javne ustanove Međimurska priroda. Radio si na njemu predano i ustrajno, kao da podižeš svoje vlastito dijete. Što su bili najveći izazovi tog projekta? Pa svaki projekt na kojem sudjelujete, ajmo reći od njegovog rođenja, dakle od stvaranja ideje do pisanja projektnih prijava i provođenja, je u biti vaše vlastito dijete. Projekt Med dvemi vodami je zasigurno najkompleksniji projekt koji je javna ustanova provela. Je bio financijski najveći, velik broj aktivnosti, velik broj partnera, dugo razdoblje provedbe. Međutim, evo, uspjeli smo ga uspješno završiti. Mnogi projekti imaju mnoge izazove, međutim ukoliko napravite dobre temelje, a pod time mislim dobro projektnu prijavu, dobro partnerstvo, ukoliko aktivnosti definirate realno, ukoliko budžet napravite na temelju realno prikupljenih ponuda, a ne na temelju nekih procjena, tada u fazi provedbe imate puno manje problema. Mi smo to na projektu Med dvemi vodami napravili, međutim provedba projekta ima jako puno izazova, pogotovo sad u vrijeme pandemije, tako da se prvotnih 18 mjeseci provedbe projekta je produžilo na gotovo 2,5 godine. Mnogi smatraju da u trenutku kada je projekt odobren za financiranje, priča staje, da vam netko da novce i da vi raspolažete njima kako želite, međutim u biti prvim danom provedbe projekta počinju oni pravi i veliki izazovi, prije svega predfinanciranje, pogotovo kad se radi o financijski zahtjevnim projektima. Vi sve aktivnosti morate platiti unaprijed, nakon toga kroz brojna izvješća pravdati te troškove kako bi doveli povrat. Med dvemi vodami projekt ima je velik broj aktivnosti, jako puno javnih nabava koje su onda predmet kontrole raznih kontrolnih tijela, ali velim, sve smo uspjeli završiti na našu veliku radost uspješno. Jedan projekt se završava, a u međuvremenu se drugi planira. Evo, u tijeku su zapravo dva projekta u kojima je Međimurska priroda partner, pa te molim malo više nešto reći o njima. Pa ide moja 6. godina kako sam djelatnik ustanove i u svakom trenutku ustanova je provodila barem 1 do 2 veća projekta i nekoliko manjih projekata financirani bilo iz domaćih ili EU fondova. Tako smo već za vrijeme trajanja projekta Med dvemi vodami radili na prijavljivanju 2 nova projekta, konkretno iz programa prekogranične suradnje Interreg Mađarska-Hrvatska, i s 1.9.2020. godine počela je provedba projekta EcoBridge i Riverside, projekti koji su financijski manje zahtjevni nego projekt Med dvemi vodami, trajat će 2 godine i evo počeli smo već i s konkretnim aktivnostima. Po struci si magistar geografije, zvanje si stekao diplomiravši pri Geografskom odsjeku Prirodoslovno-matematičkog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Koliko su u tvom poslu isprepleteni geografija i ekonomija? Mnogi bi rekli da moje sadašnje radno mjesto nema baš prevelike veze sa geografijom. Međutim, mnogi moje kolege s faksa završili su upravo na radnim mjestima koji se dotiču ili su usko vezani uz provođenje projekata i sagledavanje teme s više aspekata, odnosno u potpunosti nam daje
dobre temelje za posao kojim se bavimo. Školovan si nogometni trener. Svoju strast prema sportu prenosiš na mlade generacije nogometaša. Zasigurno i u radu s djecom do izražaja dolaze tvoje menadžerske sposobnosti. Sport je moja velika strast od malih nogu. Bio sam jako dugo aktivni nogometaš. Zbog teške ozljede morao sam, ajmo reći, prerano prekinuti igračku karijeru, međutim nastavio sam u sportu, u trenerskom poslu i trenutno sam trener u školi nogometa i podučavam klince novim znanjima i prenosim im svoja iskustva i mogu reći da su mi mnoga iskustva i osobine koje sam stekao u sportu od velike koristi u poslu koje obavljam ovdje u ustanovi, ali također mnoga znanja i iskustva koja stječem ovdje mogu prenijeti i na posao koji radim u nogometu, tako da mi se nije teško prešaltavati iz jedne u drugu ulogu i mogu reći da se one trenutno jako dobro nadopunjuju. Kao i svi djelatnici Međimurske prirode, slobodno vrijeme nastojiš maksimalno iskoristiti za putovanja s obitelji. Što preporučuješ prije svega obiteljima s malom djecom i ima li planova za putovanja ove godine? Moja žena Kristina i ja od početaka naše veze volimo putovati. Neću reći da smo putoholičari, ali volim iskoristiti bilo da je to jednodnevni izlet, da li vikend putovanje ili neko dugo putovanje. Volimo iskoristiti svaki slobodni trenutak za otići negdje izvan Međimurja, bilo da se radi o Hrvatskoj ili inozemstvu. To se nije uvelike promijenilo dolaskom sina. Malo su nam planove poremetile ove situacije s COVID pandemijom, međutim putovanje s djecom mnogi smatraju, kako bi to nazvao, nepotrebnom organizacijom. Djeca se tako i onako neće sjećati gdje su bila, neće iskusiti to putovanje kao odrasli. Međutim, brojna istraživanja dokazuju upravo suprotno i da putovanja već od djeci od najmlađe dobi mnogostruko pozitivno utječu i na razvoj, tako da smo nastavili s našim putovanjem i dolaskom djeteta. Ove godine planiramo, i to vrlo uskoro, i završni smo fazi priprema jednog road tripa po Islandu i nadamo se da ćemo ga uspjeti uspješno izvršiti.